A vidite, ovaj uvodni prilog je standard. Znači, ni u jednom gradu, ni u županiji, ni u državi, ni u parlamentu nije prošlo ništa bez, vi je nazivate trgovina ili u javnosti to, ali jasno je da se ljudi moraju dogovarati. Ja smatram da je ovo bio dogovor, ali da je netko to zlonamjerno iskoristio. Znači, snimati jednu stranku, a drugu ne. Znači, čekajte, kako može dogovor da postavite neko načelo javnog poduzeća, Parka prirode Medvednica, ako se to bira javnim natječajem? Trebalo bi se puno ljudi javiti i najbolje biti izabrani. Koalicijski partneri sve dogovaraju. Pa i u vladi, pa i u gradu i u županiji. Znači, u vladi kad postoji... Znači, mimo zakona to se tako radi svaki dan? To je standard. Znači, u parlamentu, u vladi se dogovara ako je koalicija za vladu, ko će koje dobiti ministarstvo, u županiji ko će dobiti koje pročelničko mjesto, u gradu ko će dobiti koju firmu. To je normalno. Trgovina je, ako se naziva trgovina, to je okej. Tako se mora raditi, drugačije ne ide. Znači, bitno je da u toj trgovini niko ne ide van okvira zakona. Znači... Ali ovo ide van okvira zakona. Kako? Pa kako može biti šef javnog Parka prirode Medvednica ako mora biti natječaj za to? Ne može on biti... Postoji natječaj, pa šta vi mislite da su ti natječaji koji se rade, da prolaze oni koji se jave na natječaj koji su kao najbolji kandidati? Ne, unaprijed je sve dogovoreno.